Pozdrav svima i dobrodošli na uvodno predavanje iz predmeta osnove automatizacije u Akademskoj godini 2023. i 2024. Na ovom slajdu nalaze se linkovi na Moj TVZ i LMS stranice predmeta na kojima ćete naći sve informacije potrebne za uspješno sladanje obveza na ovom predmetu. Sam predmet ima 4 ECTS boda i satnica je strukturirana tako da imamo 30 sati predavanja, 15 sati auditornih vježbi i 15 sati laboratorijskih vježbi. To vam znači da je potrebno 60 sati samostalnog rada za svladavanje gradiva na ovom predmetu. Tih 60 sati je prosječno, što znači da će nekima trebati možda malo manje, nekima malo više vremena za sladavanje gradiva, ali želim ovdje upozoriti da je zaista ova količina rada nužno potrebna da bi na kraju zaradili ocjenu na predmetu. Cilj predmeta je upoznavanje studenta sa strukturom sustava automatskog upravljanja, načinima opisa, karakteristika i modeliranja sustava, te metodama određivanja stabilnosti i analize i sinteze linearnih kontinuiranih sustava. Što se tiče nositelja predmeta izvođača nastave, ja sam Toni Bjažić i ja ću vam izvoditi pretežno predavanja, možda i koju grupu laboratorijskih vježbi. Kolege dr. znanosti Denis Kotarski, docent dr. znanosti Petar Piljak i Antonija Penđer, će vam izvoditi auditorne ili laboratorijske vježbe, a u izvedbenom planu će biti detaljno opisano ko će za koju grupu izvoditi laboratorijske vježbe. Na početku smo naveli koji je cilj ovog predmeta. Cilj je bio iskazan u jednoj rečenici, a malo detaljnije smo podijelili cijeli predmet osnove automatizacije na pet ishoda učenja. Svaki od ovih ishoda učenja ćete zasebno morati pokazati da ste usvojili, dakle položiti nezavisno svaki od pet ishoda, a ovdje ću ih sada ukratko objasniti. Prvi ishod učenja je formuliran kao analizirati elemente blokovske sheme, tipičnog regulacijskog kruga. Dakle, jedan regulacijski sustav ili sustav automatizacije sastoji se od više dijelova. Za primjer ću uzeti recimo regulaciju temperature u nekoj prostoriji, u nekom kotlu recimo. Tu ćete tipično imati da bi mogli regulirati temperaturu, senzor temperature, pa ćete imati mogućnost zadavanja željene temperature, dakle što želite postići, koju temperaturu u prostoriji ili kotlu dakle primjer 22 stupnja Celzijusa u prostoriji ili 180 stupnjeva, 250 stupnjeva negdje u kotu ili puno više temperature od toga. Nakon toga morate imati mogućnost utjecanja na tu temperaturu u recimo prostoriji, dakle tipično se koriste radijatori za zagrijavanje prostorije ili klima uređaj za hlađenje, pa ćete onda kad imate taj izvršni dio, dakle, ili aktuacijski uređaj, o tome ćemo detaljno sve govoriti u nastavku predmeta. Onda morate znači odrediti koju količinu energije ćete primijeniti na te aktuatore da bi se na izlazu našeg sustava što je u ovom slučaju temperatura, pojavila znači, ili namjestila ta željena temperaturna vrijednost. Dakle, tu ima puno stvari odmah na samom početku, potrošit ćemo nekoliko predavanja dok se upoznamo sa tim osnovnim pojmovima i sve je to zapravo obuhvaćeno u ovom prvom ishodu učenja. Dakle, cijeli taj regulacijski sustav ćemo objasniti, vidjet ćemo koje su popratne stvari koje se u tom regulacijskom sustavu moraju imati, ali cilj ovog predmeta će biti koncentrirati se na ove poslove automatizacije u tom smislu regulacije dakle to će biti održavanje neke veličine tipično konstantnom ili postoje još i opcije da se neka veličina mijenja po unaprijed poznatom zakonu ili recimo da mora slijediti neku veličinu uglavnom imat ćemo zadatak da ono što je postavljeno na ulazu kao željena ili referentna vrijednost da mi na izlazu moramo ostvariti taj rezultat. Kako se to može napraviti? Dakle, cijeli je proces potreban da se dođe do toga, pa tome nam služe ovi preostali ishodi učenja. Ishod učenja broj 2 kaže izračunati prijenosnu funkciju kontinuiranih linearnih vremenskih nepromjenjivih sustava. Nakon što sladamo ovaj ishod jedan, bit će vam jasno što znači ovi pojmovi, tako da sad se neću na to puno vraćati. Ali moram samo objasniti da je prijenosna funkcija bilo kojeg sustava ili procesa, jedan od osnovnih alata koji mi koristimo da bi mogli izvršiti takozvanu sintezu regulatora. Znači mi na neki način moramo moći opisati proces koji želimo regulirati i to će biti u našem slučaju upravo ova prijenosna funkcija. Nakon toga, u ishodu broj 3 imamo analizirati vremenski odziv tipičnih elemenata automatizacije. To podrazumijeva da poznajemo prijenosnu funkciju tog elementa automatizacije ili možda cijelog sustava, ali ovdje se u trećem ishodu radi o jednostavnim elementima automatizacije koji su dio regulacijskog kruga i mi ćemo naučiti čim vidimo prijenosnu funkciju tog elementa naučit ćemo skicirati odziv na takozvanu jediničnu skokovitu pobudu ili općenito na skokovitu pobudu. To će nam zapravo služiti kasnije da brzo prepoznajemo različite prijenosne funkcije, njihove odzive i uloge u regulacijskim krugovima. Nakon toga, ishod broj 4 kaže analizirati stabilnost kontinuiranih linarnih vremenski nepromjenjivih sustava. Kad složite sve ove pojedinačne elemente, imat ćemo recimo regulator, izvršni element, objekt upravljanja i senzor, kad to složite u u regulacijski krug s negativnom povratnom vezom postoji mogućnost da takav regulacijski sustav bude nestabilan. I mi ćemo u ishodu broj 4 naučiti analizirati stabilnost, dakle utvrditi, utvrditi je li taj regulacijski sustav stabilan ili ne. I ako nije naučiti što je potrebno napraviti da bi on postao stabilan. A konačno u ishodu broj 5 ćemo predložiti strukturu standardnog regulatora i proračunati njegove parametre na temelju zadanih pokazatelja kvalitete upravljanja. Šta to znači? Vama je tipično zadatak za neki regulacijski sustav upravo projektirati regulator. Vi ćete imati recimo za temperaturni proces imat ćete kakva je prostorija u pitanju, dakle dimenzije prostorije recimo, imat ćete ili će to biti jedan od vaših zadataka projektirati znači koliko trebate imati radijatora njihovu površinu i sve ostale recimo karakteristike ali isto tako ćete recimo da složite jedan automatizirani sustav trebati imati i nekakvu logiku koliko te radijatore treba otvarati i zatvarati da bi dobili na izlazu temperaturu koju želite i to je zapravo regulator. Ti standardni regulator ima ih nekoliko vrsta. Naučit ćemo dakle, kako predložiti odgovarajuću strukturu regulatora, što će podrazumijevati neku od ovih prijenosnih funkcija iz ishoda broj 2. I nakon toga, kad znamo strukturu, onda odrediti i parametre tako da se postignu nekakvi pokazatelji kvalitete koje ćemo si opet sami zadati. To je ovako. Znači, cijeli predmet pokriven u nekoliko minuta. Za svaki od ovih ishoda ćemo se morati dosta potruditi da ih proučimo i naučimo, razumijemo, i to ćemo onda na svakom od ishoda morati pokazati. Prva vaša obveza na ovom kolegiju je upisati kolegiji na Moodle LMS-u tu imate poveznicu na predmet, kad kliknete na to ili pretragom na LMS-u na ovoj adresi lms-2020.tvz.hr, upišite ovu lozinku, time ćete se samostalno upisati na kolegi, rok za to vam je 8.10.2023, dakle kraj prvog tjedna nastave. Zašto je to obvezno? Jer ćemo sve daljne obavijesti i zadatke i nastavne materijale distribuirati putem Moodle LMS-a. Laboratorijske vježbe započinju treći tjedan nastave i održavat će se svaki drugi tjedan sukladno objavljenom izvedbenom planu. Morate se prijaviti za termine laboratorijskih vježbi i prijave ćemo otvoriti preko Moodle LMS-a u dijelu izbor grupe za laboratorijske vježbe. Također, za to će biti naknadna obavijest na LMS-u. Dakle, čim prije se upišite na LMS kako ne bi propustili ove termine. Načalno, ovi termini iza 16 sati su predviđeni za izvanredne studente, ali e, mogu ih upisati i redoviti nakon što se upišu svi izvaredni. Ako bude tu nekih kolizija, javite mi se mailom pa ćemo razriješiti ono što možemo. Grupu za laboratorijske vježbe trebaju prijaviti svi studenti koji su predmet upisali prvi put, te isto tako i ponavljači koji su predmet upisali ponovno zbog neizvršenja obveza. To je tzv. kategorija 1 ponavljača. Rok za prijavu grupe laboratorijskih vježbi je kraj drugog tjedna nastave, 15.10. dakle u ponoć ili minutu manje ponoći. Isto tako preporučam i da upišete kolegi preko Microsoft Teamsa. E, to nije obavezno, međutim omogućava vam pristup video zapisima predavanja i vježbi iz prošlih godina, te također za ovu godinu e, ja ću nastojati dobar dio tih predavanja ponovo snimiti tako da budu dostupni vam u svakom trenutku. Iz razloga što je prethodnih godina prolaznost na predmetu relativno niska, prisutnost vaš, Vaša prisutnost predavanjima poglavice je isto tako niska iz razloga što dobar dio vas i redovitih izvornih studenata je zaposleno i imate problem doći na kompletnu nastavu. A u tom slučaju čim propustite neke dijelove, jako teško je nastaviti pratiti predmet i iz tog razloga sam odlučio onda povezati sve te nastavne materijale u videozapise koje ćete onda slijedno moći gledati tako da ako nešto propustite, da to možete nadoknaditi. S obzirom da i druga literatura, ona postoji ali je dosta teško po toj literaturi predmet ovaj pratiti. To je još jedan od dodatnih razloga zašto sam se odlučio na tako nešto. Pa vas onda molim evo da svi upišete i predmeti na tom Teamsu. Ovdje imate također kod koji vam je potreban ako idete na opciju Join Team with a Code. I nakon toga znači, video zapisi i stari i ovi novi koje ćemo iz tjedna u tjedan uploadati možete izgledati preko MS Stream aplikacije. I da bi to funkcioniralo nakon upisa u ovaj tim, znači također i na MS Stream trebate biti prijavljeni s TVZ korisničkim podacima. Neki od vas su ovih prošlih godina imali problema s tim, pa su čekali zadnji ono vlak da se jave, da nemaju pristup tim materijalima, obično par dana prije ispitnog roka, Dakle molim vas da to napravite čim ranije, ako imate problem s prijavom također javite se pa ćemo vidjeti u čemu je problem. Ali u principu ovo su stvari koje trebate obaviti i ne bi trebalo biti problema sa pristupom tim videomaterijalima. Što se tiče vaših obveza na predmetu načina ocjenjivanja, prvi uvjet za dobivanje potpisa, odnosno da možete uopće pristupati ispitnim rokovima da imate odrađene sve laboratorijske vježbe na kraju semestra. Događa se da neki studenti pojedine vježbe ne odrade i na kraju semestra imamo onda problem da zbog toga ne možete pristupiti ispitu. Neki mali period ako je odsustvo bilo zbog bolesti ili drugog opravdanog razloga mogu se nadoknaditi pri kraju tamo u siječnju tipično, ali nemamo puno prostora za nadoknade te vas molim da laboratorijske vježbe odrađujete na vrijeme i u svom zakazanom terminu. Tokom semestra, ako ste propustili određenu vježbu s obzirom na zauzeće drugih grupa, možete se javiti nastavniku da odradite vježbu u drugoj grupi, pa to iskoristite i nadoknadite propuštenu vježbu čim je to prije moguće. Sami ishodi učenja se vrednuju pojedinačno. Dakle, već smo rekli da svaki od pet ishoda morate položiti i na idućem slajdu ćemo vidjeti tablicu vrednovanja. Tokom semestra se vrednuju ishodi. Ako ne položite sve ishode tokom semestra, jednostavno nastavljate polaganje u terminima ispitnih rokova. Na ovom slajdu prikazana je tablica vrednovanja ishoda učenja. Ako gledamo ove stupce, ishod učenja od 1 do 5, udije u ECTS bodovima vidite u drugom stupcu, znači suma ovih svih udjela bi trebala iznositi 4 ECTS boda, jer predmet je tako vrednovan. Imamo napisane metode poučavanja vašu aktivnost i metode vrednovanja. Dakle, kako se vrednuje svaki od ishoda, imamo kombinaciju pisanog ispita i testova na računalu. S tim da se ti testovi provode na Moodle LMS-u, dobivate nekakva slučajno generirana pitanja iz objektivnog, dakle iskupa skupa pitanja objektivnog tipa i to, taj dio se automatski boduje. I postoje znači, ovi dijelovi pisanih ispita koji se boduju ručno. Dakle, nakon što predate te pisane dijelove, to onda nastavnici posebno ocjenjuju. I za neke dijelove, recimo četvrti ili peti ishod, to je tipično na ispitnim rokovima, ako nešto nije u redu s vašim pisanim dijelovima, onda ja obično na tim dijelovima ispita odmah to pogledam i imate mogućnost usmene intervencije da nešto popravite ako nije bilo u redu ili da razjasnimo nešto što ste možda slučajno krivo napisali ili se niste dobro izrazili. Dakle, većina ovih ishoda će biti pokrivena ovim pitanjima objektivnog tipa na računalu, a ove dijelove koji su najvažniji ćemo imati znači pisanje na papiru, korištenje računala također odnosno programskog paketa Matlab i Simulink unutar kojeg ćete rješavati zadane vam zadatke i to se sve skupa onda ručno boduje. Zadnja dva stupca predstavljaju maksimalne bodove po pojedinom ishodu. Prvi ishod ima znači maksimalno 10, drugi, treći i četvrti 20 bodova i peti ishod 30 bodova. Dakle, s obzirom da peti ishod obuhvaća praktički sve od ova prva četiri, zbog toga i najviše bodova nosi. U njemu morate povezati sva znanja iz ova prva četiri ishoda. I ovaj predzadnji stupac, prag za prolaz, u biti samo govori da je za svaki od ishoda učenja potrebno skupiti barem 50% bodova za prolaz. Druga važna stvar kod vrednovanja ishoda učenja je da se ishodi učenja polažu slijedno. Dakle, najprije treba položiti prvi ishod, pa nakon toga drugi, treći, četvrti, pa tek onda peti ishod učenja. Razlog tome je što je gradivo tako posloženo i ishodi su formirani upravo na takav način, da nema smisla preskakati, nego prvo morate sladati osnovne stvari, osnovne pojmove i elemente, dakle blokovske skeme regulacijskog kruga, pa onda kad to sladate idemo na prijenosnu funkciju, njen izračun iz nekakvih opisa sustava, bilo da se radi o električnom, mehaničkom ili elektromehaničkom sustavu. Kad znamo izračunati prijenosnu funkciju nekog sustava, onda ju idemo analizirati, dakle crtamo odziv kad nam je poznata prijenosna funkcija, pa onda slažemo sve to u regulacijski krug, analiziramo stabilnost i tek onda nakon toga u ishodu 5 radimo sintezu. Zato kad dođe recimo provjera pojedinog ishoda učenja, ako niste položili sve prethodne, nećete imati pravo pristupiti, nego u tim terminima ćemo nastojati organizirati ponavljanje ovih prethodnih ishoda učenja. Na prethodnom slajdu je već bilo napisano da za svaki ishod trebate imati najmanje 50% ostvarenih bodova i dakle to vrijedi za sve ishode učenja. Za formiranje konačne ocjene na predmetu zbrajaju se svi bodovi koji su ostvareni na pojedinim ishodima učenja i provjeravate u kojem intervalu su ukupni vaši bodovi i to će se preslikati u jednu od ovih slovnih ocjena. Nama još uvijek u indeks vrijede ove hrvatske ocjene od dovoljan do izvrstan. Za slučaj da ima i studenta na predmetu, onda se primjenjuju ove ocjene ECTS od A do E. Zbog toga su ovdje na slajdu navedene i zato imate ovu razliku između u ocjeni dovoljan u ECTS ocjena. Posebno na ovom slajdu ističemo obveze i prava ponavljača na predmetu. Naime, na predmetu ima dosta ponavljača i podijeljeni su dvije kategorije. Dakle, prva kategorija bi bila ponavljači koji su predmet upisali ponovo zbog neizvršenja obveza, odnosno nisu dobili potpis prošle akademske godine, odnosno nisu mogli pristupati ispitnim rokovima jer nisu odradili sve laboratorijske vježbe. Za takve studente vrijede potpuno ista pravila kao i za studente koji su predmet upisali prvi put. Ponavljači koji su predmet upisali ponovo zbog nepolaganja predmeta, dakle izvršili su sve obveze, međutim nisu uspjeli sve ishode učenja položiti, to je kategorija 2 ponavljača, oni imaju pravo pristupiti klasičnom ispitu s vrednovanjem u terminima ispitnih rokova, i to samo ishoda učenja koje nisu položili, ali se za ostvarenje tog prava moraju javiti meni na ovaj e-mail, to je bijazice tvz.hr, i to najkasnije do kraja drugog tjedna nastave. Ponavljači iz kategorije 2 se mogu odlučiti na redovito pohađanje nastave, no u tom slučaju odriču se prava iz ove prethodne točke, i moraju odabrati grupu za laboratorijske vježbe i redovito pohađati nastavu. To je pravilo postavljeno iz razloga što su pojedinci ponavljači iz ove kategorije rezervirali mjesto u labosu pa bi onda se pojavili na nekim vježbama koje ajmo reći, koje su im bile interesantne i na kojima su htjeli malo pojačati svoja znanja, a onda se. Na ostalim vježbama ne bi pojavili, te su na taj način jednostavno grupe bile jako prorijeđene. Znači odmah u naprijed se morate odlučiti hoćete li e, dakle, ponovo sve slušati i prihvatiti sve obveze koje imate ili onda unutar prva dva tjedna se meni javiti i reći da prihvaćate pravo izlaska na ispit u terminima ispitnih rokova. E, to zapravo ovisi o tome koliko ishoda učenja nepoloženih vam je ostalo. To ćete sami vidjeti i odlučiti. Dakle, ako imate puno nepoloženih ishoda, primjerice imate samo prvi položen, onda bi vam svakako preporučio da sve ispočetka početka slušate. Taj prvi ishod, ako ste ga jednom već prošli, neće vam biti problem to opet ponoviti. A ovi drugi ipak će vam laboratorijske vježbe jako pomoći da sladate ponovo predmet ispočetka. početka. U slučaju da se ponavljači iz kategorije 2 ne jave unutar prva dva tjedna nastave, smatrat će se da su odlučili se na redovito pohađanje nastave te da prihvaćaju sve obveze kao i studenti koji su predmet upisali prvi put. Dakle, nemojte zaboraviti vi ponavljači biti aktivni i odmah nakon ovog mi se javiti mailom ili ako vam treba dan dva da razmislite, ali svakako unutar Prva dva tjedna nastave očekujemo od svih vas e-mail sa odlukom. Ukoliko taj e-mail ne stigne, smatra se da ponovo morate slušati nastavu ispočetka. Nastavno na slajd vezan za ponavljače, ovdje ću prikazati kratku analizu prolaznosti na ovom predmetu u posljednje dvije akademske godine. Dakle predmet se počeo izvoditi akademske godine 2021. 2022. te po ispitnim rokovima prosječno redoviti studenti imaju prolaznost 30%, a izvanredni 21%. Dakle na nekim rokovima je to više, na nekim manje, ovo je prosjek svih do sada održanih ispitnih rokova. A u akademskim godinama, dakle u prvoj akademskoj godini prolaznost je bila samo 29% ukupno, dakle, i redovite izvarene studente tu ubrajam. Što znači da je onih preostalih 71% u ovoj akademskoj godini predmet moralo upisati ponovo u ovoj akademskoj godini, 2022. i 2023. Te, znači, akademske godine 2022. i 2023. je prolaznost bila 40%. Što znači da je, ajmo reći, malo ste se popravili, postoji udio ponavljača koji je, eto, nakon dvije godine uspio položiti predmet, ali i dalje je ova prolaznost jako niska, e, pa, eto, želim naglasiti da ozbiljno shvatite predmet i da nakon akademske godine 23. 24. da ovaj postotak bitno naraste, ja se nadam da će tako i biti i evo da će ovaj novi pristup možda predmet u tome doprinijeti. Međutim, na vama je da se angažirate, da iskoristite nas nastavnike da vam pomognemo u tome. Kriteriji su isti, bili i ove prve i druge godine upisa, takvi će ostati i sada, dakle to se neće promijeniti. Prema tome, iskoristite nas da naučite da svladate sve na predmetu i da podignemo svi skupa u prolaznost koja je trenutno jako, jako loša. Što se tiče konzultacija, možemo ih izvoditi ili online preko MS Teams aplikacije ili osobno kod mene u uredu na Vrbiku. To možemo svaki radni dan, ali prethodno se morate najaviti, barem jedan cijeli radni dan ranije. Nekad mi je potrebno i više od 24 sata da obradim sve mailove, tako da računajte na nekoliko dana za, taj, za pripremu tog sastanka konzultacija, iskoristite laboratorijske vježbe za pitanja, učenje i također na LMS-u imamo online konzultacije koje se do sad jako malo koriste, ali Evo i to imate na raspolaganju, pa jedni drugima također možete pomoći dok se nastavnici također ne uključe. Do sada su konzultacije korištene, zapravo opet pred ispitne rokove, tokom semestra dosta malo, pa evo neka se i to promijeni. Sad ćemo s obzirom na to da planiramo ove nastavne materijale distribuirati preko ovih video zapisa moći ćete ih svojim tempom onda prolaziti i ja se nadam onda da ćemo ove konzultacije također ojačati i da vam u tim terminima onda pojasnimo što, što možda nije bilo jasno iz tih materijala i da i na taj način također doprinesemo povećanju prolaznosti na predmetu. Kompletan izvedbeni plan predmeta sa sadržajem predavanja auditornih vježbi i laboratorijskih vježbi za svaku grupu će biti objavljen na stranicama predmeta Moj TVZ i na Moodle LMS-u, pa tamo možete pogledati kad imate primarno laboratorijske vježbe. Predavanje i auditorne će biti ustaljeno u fiksnim terminima, a posebno predavanja, kažem, moći ćete ih pratiti u ovim video zapisima svojim tempom. Osnovnu literaturu na predmetu koju ćemo koristiti je ova broj 1, autor Petar Crnošija i ja osobno, knjiga Osnove automatike, prvi dio, analiza i sinteza kontinuiranih sustava i možete ju kupiti preko izdavača Element, knjiga je iz 2011. ali gradivo iz predmeta je tako da nije potrebno to ažurirati. Znači to su osnove koje su već dugi niz godina, a i već i desetljeća zapravo iste. Samo se primjenjuju nove, novi alati za analizu i sintezu koji su nam cijelo vrijeme ažurni. Imamo najnovije alate za simulaciju. Koristit ćemo primarno MATLAB za to i imamo ga besplatno vi studenti i mi nastavnici preko TVZ-a, znači samo sa TVZ korisničkim računom se morate registrirati. Taj dio ste već obavili vjerojatno na predmetu MATLAB, tako da taj dio vam nije nepoznat. Dalje, vlastite bilješke te ove prezentacije i videomaterijale ćete imati s nastave. Isto tako poneki put ćemo se služiti internetom, da ćemo vam poveznice na određene dijelove, ali većina toga će biti sadržana u ovim tu video materijalima. Imamo i dodatnu literaturu za one koji žele još malo više, a to je preporučam knjigu od Normana S. Nisea, Control Systems Engineering, dakle to je engleska knjiga, osmo izdanje iz 2019. godine knjiga je dosta široka obuhvaća ovo tu što ćemo mi učiti na predmetu međutim isto tako obuhvaća dosta šire područje automatizacije obuhvaća nekakve tehnike koje mi nećemo raditi na ovom predmetu i stoga je dosta, dosta onda opsežna međutim imate zgodnih zadataka i primjera pa ko želi može slobodno pretraživanjem po internetu u ovu knjigu Naći. Dakle, postoji čak i neka studentska varijanta tako da to ćete najbolje vidjeti vas koje bude zanimalo. Isto tako možete se meni javiti ukoliko vas bude interesirala ta knjiga pa vam ja na konzultacijama mogu i pokazati kako izgleda. Ali, kao što sam već i ranije rekao, glavnina literature koja će vam biti potrebna na ovom predmetu bit će vam dana kroz samu nastavu e, to je to što se tiče ovog e, uvodnog predavanja e, dalje nam slijedi znači gradivo ovog predmeta povremeno se vratite na ovu uvodnu prezentaciju imate i posebno slajdove da ne morate gledati uvijek video materijal pa se javit, e, vratite na ova pravila ukoliko nešto zaboravite ali u principu e, dalje ćemo se koncentrirati na samo gradivo odnosno ishode učenja predmeta srdačan pozdrav do idući puta